Organizatori izložbe Udruga veterana Alfe i grad Zaprešić izložbu su postavili kako se ne bi zaboravio veliki doprinos jedinice u obrani tijekom domovinskog rata. Postavljene fotografije nastale upravo u tom razdoblju i korišteno oružje iz prve ruke prikazuju težak život pripadnika specijalne jedinice na bojišnicama. Pripadnici naše jedinice su sa svih područja Zagrebačke županije. Želimo, znači, tom izložbom obići Zagrebački prsten i u svim mjestima gdje su naši pripadnici na njihovim, znači, mjestima tu izložbu prikazati, da bi oni jednostavno imali neku satisfakciju, i to dečima puno znači. Naravno, 25 godina je prošlo od osnivanja jedinice, vrijeme čini svoje i mi kao udruga upravo pokušavamo otrgnuti to vrijeme zaboravu. Izložbu smo posvetili našim poginulim kolegama, evo tu su fotografije njih devetorice, njihovim obiteljima, ali svakako i živim pripadnicima, kako bi se s ponosom prisjetili tih vremena, teških vremena, ali vremena koja su, dakle, zauvijek se urezali u naša sjećanja. S obzirom da se zadnjih mjeseci pojačano govori o braniteljima, predstavnici udruge istaknuli su kako izložba nema nikakve veze s politikom, već je jedini cilj odati počast i prisjetiti se poginulih kolega. Činjenica da danas, evo, o domovinskom ratu se svašta govori i piše, i mi smo zaista htjeli dati jednu neutralnu, autentičnu informaciju bez ikakvih primjesa politike. Dakle, nas ne zanimaju ni lijevi, ni desni, ni crveni, ni crni. Nas zanima da poštujemo svoje poginule kolege i vrijeme kada smo se borili za slobodnu Hrvatsku. Izložbu je otvorio dogradonačelnik Damir Benčević, iskazavši pritom zadovoljstvo činjenicom da će izložba biti edukativna, posebice za djecu i mlade koji nisu doživjeli rat, kako se on ne bi zaboravio. To važnost je normalno neizmjerna. Važno je to da ćemo moći naše vrtiće i škole dovesti vamo, da ih podsjetimo da su Alfe, kao se kaže ime, bili prvi ratnici u ratu, među prvima. Da smo imali i u gradu Zaprešić, odnosno područje Zaprešića, tih 12 mladića koji su bili članovi Alfi, članovi te postrojbe. I evo, kao što sam rekao na početku, u ratnici ratnicima, Alfe kao ratnici, kod ratnika u gostima u dvorcu Bana Jelačića. Izložbu možete pogledati do 28. veljače, kad se u muzej ponovno vraća stalni postav.